Moje ime odjeknulo je dvoranom, oštro protiv reflektora, i hodala sam preko pozornice očekujući, nadajući se da ću ih vidjeti. 8 stolica s mojim prezimenom čekalo je u obiteljskom redu. Svih 8 ostalo je prazno. Ni maha, ni kimanja, ni sjene. Samo tišina koja je buljila u mene dok je svaka druga obitelj vrištala svoj ponos u zrak. Jednom sam se tiho nasmijala i nastavila hodati. Prošlo je 8 mjeseci. Tada je moj penthouse od 5 milijuna eura dospio na naslovnice nekretnina i tada je konačno stigla prva poruka. Obiteljska večera 18 sati. Važan razgovor. Pojavila sam se, ali ne onako kako su očekivali. Zovem se Ana Marić i koliko se sjećam, naučila sam zauzimati što manje mjesta u vlastitoj obitelji. Ne zato što je itko to izravno rekao, već zato što su pravila već bila urezana u zidove naše kuće puno prije nego što sam razumjela kako bi obitelji trebale funkcionirati. Martina, moja starija sestra, bila je bistra, djevojka koja nikad nije morala pitati 2 put. Luka, najmlađi, bio je onaj kojeg su svi štitili, čak i od posljedica koje je sam stvarao. A ja sam postala tiha popunjivačica praznina, stabilne ruke, osoba koja je uskakala kad god bi netko drugi istupio. Obrazac je počeo rano. Sjećam se kako je Martina ostavila svoj školski projekt kod kuće jutro kad ga je trebalo predati. Briznula je u plać na vratima, a mama se uspaničila kao da se svijet ruši. Bez razmišljanja ponudila sam svoj, onaj koji sam gradila tjedan dana. Martina je osvojila 2. mjesto. Nitko nije pitao zašto ja nisam ništa predala. Mama je samo rekla, Ana uvijek sebe snađe. Kao da je to pohvala umjesto odbacivanja. Godine kasnije, kad sam dobila prvi honorarni posao, štedjela sam za mali set arhitektonskih pribora, moju prvu stvarnu investiciju u san, koji sam bila previše sramežljiva imenovati. Prije nego što sam mogla otvoriti paket, tata je pitao može li posuditi novac za račun koji je Martina zaboravila platiti. Ti si odgovorna, rekao je, već stavljajući novac u džep. Ona ima dobro srce, samo joj treba vremena. Kimnula sam, jer je kimanje bilo lakše od svađanja. Čak su i rođendani slijedili isti scenarij. Jedne godine ispekla sam tortu za sve. Čokoladnu, kakvu je mama voljela. Kad je Martina stigla kasno noseći kutiju kupovnih kolačića, mama joj je poljubila obraz i rekla, uvijek smisliš najslađe stvari. Stajala sam tamo držeći lopaticu za tortu, shvaćajući da sam izbrisana, a da nitko nije primijetio. Ali sjećanje koje sve povezuje, ono koje još uvijek sjedi kao hladan metal u mojim prsima, došlo je godine kasnije u onoj maloj garsonijeri koju sam jedva mogla priuštiti. Zima, bez grijanja. Bila sam umotana u 2 jakne, nagnuta nad svojim oštećenim stolom, pregledavajući tlocrt za dupleks koji sam se nadala renovirati. Računi razbacani po stolu, podsjetnici za stanarinu bljeskaju na mobitelu. Nazvala sam tatu, ne za novac, samo za savjet, samo njegov glas. Odgovorio je, ali ne nježno. Nekretnine su za muškarce koji razumiju brojeve, Ana. Trebala bi probati nešto sigurnije. Zatim je prekinuo vezu. Te noći šav na mom crnom portfoliju se raspao. Nisam ga bacila. Sjela sam pod slabim svjetlom stolne lampe i ručno ga zašila, igla se tresla svaki put kad sam je proguravala kroz tkaninu. Taj portfolio postao je jedina stvar koja je ostala sa mnom kroz svaki projekt nakon toga. I onda je došla diploma. Moje ime odjeknulo je stadionom, pljesak se dizao kao val. Okrenula sam se prema obiteljskoj sekciji, prema 8 stolica s karticama koje su pokazivale moje prezime. Svih 8 bilo je prazno. Nisu zaboravili. Odlučili su ne doći. I to je bio dan kad sam točno shvatila gdje stojim u svojoj obitelji. 8 mjeseci je prošlo nakon te ceremonije. Tihi, čisti mjeseci u kojima nitko nije izgovorio moje ime, osim ako nisu trebali usporediti ga s nečijim drugim. Radila sam, štedjela,
potpisivala sve poslove do kojih sam mogla doći i nisam rekla svojoj obitelji ni jednu stvar. Tišina je bila sigurnija od nuđenja im nečega što bi mogli ponovno previdjeti. Jednog poslijepodneva sjedila sam u svom Opelu ispred gradilišta, puštajući motor da bruji pod mojom rukom dok sam pregledavala revidirani proračun. Obavijest je klizila preko ekrana, članak proslijeđen od kolege kojeg se jedva sjećam. Otvorila sam ga bez razmišljanja. Lokalna developerica s penthouseom od 5 milijuna eura u naslovima nekretnina. Moje ime bilo je tiskano odmah ispod naslova, podebljano uz fotografiju zgrade koju sam obnovila centimetar po centimetar. Članak je nabrajao brojke, rokove, proces renovacije, projektirane povrate. Mobitel je zujao s više linkova, više čestitki, nijedna od moje obitelji. Stavila sam telefon licem prema dolje, na suvozačevo sjedalo, gledajući kroz vjetrobran dok su kasno poslijepodnevni oblaci prelazili preko neba. Dugo se nisam osjećala ponosno ili olakšano. Samo sam se osjećala mirno, kao da je svijet pauzirao da vidi što ću učiniti sljedeće. Tada je telefon ponovno zavibrirao. Ovaj put ime na ekranu nije bio kolega. Bio je moj otac. Poruka je bila kratka, direktna, napisana točno njegovim tonom. Bez pozdrava, bez nježnosti. Obiteljska večera u 18 sati, važan razgovor. Nema kako si, nema čestitki, samo poziv. Uslijedila je druga poruka. Ne kasni. Držala sam telefon između prstiju, osjećajući težinu 8 tihih mjeseci kako pritišće kroz staklo. Ovo nije bio ponovni susret. To je bila transakcija prerušena u obitelj. Na trenutak nisam disala. Zatim, u poznatom ritmu koji sam davno naučila, udahnula sam jednom kroz nos, pustila ramena da se smire i utipkala jedini odgovor koji je zaslužio. Bit ću tamo. Spustila sam telefon natrag na sjedalo, ponovno pokrenula motor i gledala kako se ulična svjetla pale dok se nebo pomicalo prema večeri. Što god htjeli od mene, već su mi pokazali nešto važnije. Sjećali su me se samo kad je to činio svijet. Poruka je ostala na mom ekranu dugo, nakon što je motor prestao brujati ispod mene. Sjedila sam tamo u blijedećem svjetlu, ruke još uvijek na volanu, hladna plastika tiho zujala od vibracije još jedne obavijesti, još jednog članka, još jedne proslijeđene čestitke. Svijet je odjednom imao puno za reći. Moja obitelj, nakon mjeseci tišine, odjednom također. Ali nisam vozila kući. Još ne. Umjesto toga parkirao sam na malom parkiralištu iza svoje poslovne zgrade, mjesta koje nitko iz moje obitelji nikad nije posjetio. Nebo je tonulo u onu plavkasto-sivu boju koja je Zagrebu uvijek davala osjećaj tišine veći nego što zaista jest. Zaključala sam auto, popela se stepenicama i pustila teška vrata da se zatvore za mnom. Unutra me je poznato zujanje fluorescentnih svjetala smirilo do kostiju. Stavila sam svoj crni portfolio na stol, isti onaj koji sam ručno zašila godinama prije. Šav je još uvijek bio tamo, kriv u jednom kutu, podsjetnik na noć koju sam provela sjedeći sama, govoreći si da ću jednog dana imati nešto vrijedno stavljanja unutra. Otvorila sam ga polako. Papir je šuštao o papir. Ugovori, procjene, proračunske tablice, izvješća o napretku, cijeli moj život organiziran u potpisima i datumima. Nijedan list nije dugovao ništa mojoj obitelji. Nisam se osjećala ljuto. Nisam se osjećala ni trijumfalno. Osjećala sam se precizno. Upalila sam laptop i soba se ispunila tihim zujanjem ventilatora. Prsti su se automatski kretali, provjeravajući knjigu projekta, pregledavajući isplate, označavajući stavke koje će se zatvoriti u sljedećih 6 tjedana. Brojevi su me smirivali na način na koji ljudi nikad nisu. E-mail, tablica, potpisano, arhivirano, obrisano. Svaka radnja slijetala je kao tihi otkucaj srca. U 18 sati i 42 minute ustala sam i prešla sobu do dugog prozora s pogledom na grad. Zgrada preko puta već je upalila unutrašnja svjetla, čineći svoje staklo da svijetli u meku jantarnu mrežu.
Moj odraz lebdio je tamo. Sako zgužvan od rada, kosa vezana, iscrpljenost koja mi je izoštravala čeljust. Bilo je to lice koje je zaradilo svaki centimetar penthausa od 5 milijuna eura, koji je članak spomenuo. Gledala sam kako moj odraz diše. To nisam radila dugo vremena. Mobitel je zavibrirao na stolu. Još jedna poruka, ne od oca ovaj put. Netko iz firme u centru grada htio mi je čestitati na penthausu. Pustila sam da zuji. 10 sekundi kasnije, još jedna poruka. Novinar koji traži izjavu. Zatim još jedna. Moj telefon postao je nervozna životinja koja zvecka po drvetu. Preokrenula sam ga i isključila zvuk. Tišina se vratila. To je bilo važno, ne njihova buka. Moj plan je već bio u pokretu. Ponovno sam sjela i izvukla dosje o akviziciji koji sam finalizirala tog jutra, onaj za trgovački centar koji je trebao 4 mjeseca pregovora, 10 posjeta lokaciji i previše kasnonoćnih poziva s inspektorima. Bio je bez sumnje najvažnija kupnja koju sam ikad napravila. Također mi nije promaklo da je centar bio ključni dio gotovo svakog velikog razvojnog plana u okrugu. Nisam službeno znala da su ga moj otac i Tomislav htjeli, ali nekretnine su mali svijet, posebno u gradu oblika poput Zagreba. Čujete stvari kad radite tiho, kad se ne hvalite, kad držite glavu dolje i slušate. Prešla sam prstima dužu ruba konačne potpisane stranice, prateći tintu koju sam utisnula u nju samo satima ranije. Htjeli su me na večeri. Htjeli su nešto od mene, nešto veliko. Nisam trebala konfrontaciju. Trebala sam jasnoću. Ponovno sam pročitala svaku klauzulu, svaku fusnotu, svaki uvjet zatvaranja. Zatim sam gurnula cijeli paket u crni portfolio, pritisnuvši ga ravno dlanom. Radnja je bila kao zatvaranje vrata. Do trenutka, kad je uredski sat zatreperio na 19:19, prozori su izbljedjeli u duboku mornarsku boju. Posegnula sam za kaputom, zatim stala. Kaput se činio nepotrebnim, premekšan, preosobnim. Ostavila sam ga da visi i izašla samo s portfolijom u ruci. Hodnička svjetla su se gasila iza mene dok sam se kretala. Vani je moj Opel čekao, njegova izblijedjela boja hvatala ono malo ulične rasvjete što je mogla. Otključala sam ga, stavila portfolio na suvozačevo sjedalo i skliznula za volan. Na trenutak sam gledala grad kako diše. Promet se smirivao, svjetla treperila, vjetar mrsio kroz zadnje lišće rane jeseni. Sve što sam izgradila došlo je iz ove tišine. Dok sam se uključivala na autocestu, grad se širio predamnom kao karta koju sam već zapamtila. Vozila sam pored zgrada koje sam renovirala, pored uglova gdje sam nekad stajala čekajući tramvaje jer mi obitelj nikad nije ponudila prijevoz, pored mosta gdje sam pješačila kući više puta nego što želim pamtiti. Svaki orijentir bio je kao crtice. Evo gdje njih nije bilo i evo gdje sam naučila živjeti bez njih. Portfolio je ležao mirno pokraj mene. Dodirnula sam prstima zašiveni šav. Nisam uvježbavala što ću reći na večeri. Riječi nikad nisu funkcionirale s njima. Pričali su preko isprika, pričali mimo objašnjenja, pričali kroz svaku granicu koju sam ikad pokušala postaviti. Pa sam prestala pokušavati. Ovaj put neću donijeti ljutnju. Neću donijeti objašnjenja. Donijet ću dokaz. Kad sam stigla do skretanja prema susjedstvu mojih roditelja, usporila sam auto. Kuće su se nizale ulicom kao dobro odgojeni svjedoci. Tihe, uređene, identične. Svjetla trijemova palila su se dok je sunce nestajalo iza brda. Parkirao sam na njihovom prilazu u 17 sati i 59 minuta. Otac bi cijenio točnost. Kuća je svjetlila onim poznatim teškim zlatom. Kroz prozor blagovaonice vidjela sam siluete koje se kreću. Martina se nagnula naprijed, Luka gestikulira, tata hoda. Nitko od njih nije znao što sjedi na suvozačevom sjedalu mog auta. Otvorila sam vrata, izašla i namjestila ovratnik sakoa. Jedan spori udah unutra, jedan stabilan udah van. Htjeli su važan razgovor. Dobro, i ja imam nešto važno.
Ulazna vrata otvorila su se prije nego što sam mogla pokucati. Otac je ispunio okvir, ramena podignuta kao da pozdravlja klijenta umjesto kćer s kojom nije razgovarao 8 mjeseci. Točna si, rekao je ustupajući, bez zagrljaja, bez topline, samo odobravanje za točnost. Blagovaonica je već bila puna. Martina je sjedila uspravno, vrteći vino. Luka se zavalio u stolici, prsti lupkaju po stolu. Tomislav je namještao kravatu kao da se priprema za sastanak uprave. Majka je leptjela iza svoje stolice, smiješeći se prejako. Zauzela sam sjedalo najdalje od čela stola. Ono ostavljeno otvoreno namjerno, prazno mjesto koje su odlučili da je moje. Tata se nakašljao. Idemo odmah na stvar, imamo priliku na stolu. Tomislav se nagnuo naprijed, sklopivši ruke. Prenamjena skladišnog kvarta, vrijedna zemlja, jake projekcije, spremni smo krenuti, ali trebamo kapital. Nisu ni trepnuli na direktnost. Tata je kimnuo. Da, mislili smo da bi ovo moglo biti obiteljsko partnerstvo. Ti ulaziš s financiranjem, mi vodimo projekt, svi dobivaju. Martina je podigla čašu. Velikodušno je, iskreno, s obzirom koliko si nova u svemu ovome. Luka je frknuo. Da, mogla bi učiti iz stvarnog iskustva. Majka je stavila ruku na moju. Draga, ovo je prilika da budeš dio nečeg većeg od sebe. Pustila sam da njihove riječi preliju u sobu, jedna preko druge, preklapajući se kao statika. Ni jedno izvini, ni jedno priznanje, samo njihov plan koji lebdi kroz zrak kao miris pečenja koje se hladilo na stolu. Posegnula sam za svojim crnim portfolijom i spustila ga. Zvuk, mekan, kontroliran, presjekao je razgovor kao ispušteni novčić. Soba se utišala. Došla sam na važan razgovor, rekla sam tiho. Samo ne na vaš. Tata se namrštio. Ana, nemamo vremena za... Otkopčala sam portfolio i otvorila ga. Hrpa dokumenata, ukopčanih i poredanih, skliznula je u svjetlost svijeća. Tomislav se nagnuo naprijed. Obrve mu se stegnule. Je li to trgovački centar? Kimnula sam. Onaj oko kojeg kruži svaka developerska firma mjesecima. Tata je oštro udahnuo. Pretjeruješ. Ta nekretnina nije ni dostupna. Pogledala sam ga. Bila je prije 4 mjeseca. Stavila sam potpisane dokumente akvizicije na stol. Njihova imena slabo su se reflektirala na sjajnim stranicama. Martina je prestala disati. Lukina stolica zaškripala je pod njim. Očeva čeljust stisnula se tako čvrsto da je mišić poskočio. Tomislav je posegnuo za stranicama drhtavim prstima. Kupila si ga, šapnuo je. Cijeli centar. Kimnula sam jednom. Što znači da vaš projekt skladišnog kvarta nema sidrišnu nekretninu, a bez sidra nema financiranja, nema odobrenja, nema investitora. Tata je konačno pronašao glas. Zašto bi to učinila? Znala si da idemo za tim. Ne, ispravila sam. Znala sam da grad ide za tim. I za razliku od vas, ja ne čekam da prilike dođu k meni. Majčin glas je puknuo. Ana, trebali bismo biti obitelj. Obitelj se pojavljuje, odgovorila sam. Preskočili ste moju diplomu, preskočili ste moj život, ali niste preskočili naslovnice. Tišina se proširila preko stola, gusta i nepomična. Skupila sam dokumente, uredno ih gurnula natrag u portfolio i zatvorila ga tihim klikom. Htjeli ste važan razgovor, rekla sam. Ovo je to. Očeva ramena su klonula. Martina je gledala dolje u svoj tanjur. Luka je promrmljao nešto poput psovke, jedva čujeno. Ustala sam, namještajući ovratnik sakoa na način na koji sam uvijek radila kad sam završila s objašnjavanjem. Večera je vaša, rekla sam. Ali budućnost, ona je moja. Nitko me nije pratio dok sam izlazila. Samo su sjedili tamo, konačno tihi. Noćni zrak bio je hladniji nego što sam očekivala kad sam izašla van,
dovoljno oštar da prođe kroz tanku tkaninu mog sakoa. Svjetlo trijema iza mene tiho je zujalo, trepereći kao što je uvijek činilo dok sam odrastala. Stajala sam tamo na trenutak, puštajući da toplina iz kuće izblijedi s moje kože. Zatim sam otišla do svog Opela, otvorila vrata i ušla. Kabina je mirisala slabo na staro presvlačenje i vanilijski osvježivač zraka koji sam stalno namjeravala zamijeniti. Oslonila sam obje ruke na volan, puštajući dah da se smiri. Kroz vjetrobran sam mogla vidjeti prednji prozor blagovaonice mojih roditelja. Sjene se kreću, netko gestikulira, netko drugi tone u svoju stolicu. Nisam mogla čuti ni jednu riječ. Ta tišina se činila zarađenom. Mobitel je jednom zazvonio na suvozačevom sjedalu. Poruka od majke. Nismo znali kako ispraviti stvari. Molim te, ne odustaj od nas. Nisam otvorila razgovor. Nisam ga ni obrisala. Samo sam okrenula telefon licem prema dolje i pokrenula motor. Vožnja kući pratila je iste ulice koje sam vozila 1000 puta, pored trgovine na uglu, gdje me je Martina jednom ostavila da čekam na hladnoći dok je pričala s prijateljima, pored parka gdje se Luka hvalio kako mu tata nikad ne dopušta da padne, pored brda koje je uvijek izgledalo veće kad sam ga pješačila sama sa 16. Svako mjesto izgledalo je manje sada, kao da pripada tuđim sjećanjima. Kad sam stigla u centar grada, gradska svjetla su se dizala da me dočekaju. Bijela, zlatna, stabilna. Moja zgrada penthausa stajala je na kraju bloka. Njena staklena fasada hvatala sjaj uličnih lampi poput svjetionika. Parkirao sam, vozila se liftom gore i otključala vrata. Tišina unutra nije bila ništa poput tišine u kući mojih roditelja. Bez napetosti koja se lijepi za zidove, bez nedovršenih rečenica koje lebde u zraku. Samo prostor. Čist, otvoren, moj. Stavila sam portfolio na kuhinjsko ostrvo. Zašiveni šav uhvatio je svjetlo bacajući tanku sjenu preko mramora. Pratila sam ga jednim prstom, sjećajući se hladne noći kad sam ga zašila u garsonjeri bez grijanja. Tada se tišina činila kao kazna. Večeras se činila kao jasnoća. Prešla sam do prozora od poda do stropa i naslonila čelo na hladno staklo. Grad se prostirao ispod mene. Miran, beskrajan, iskren. Po prvi put u godinama nisam osjećala potrebu da se ikome objašnjavam. Konačno sam razumjela. Tišina nije ono što boli, već tko je prekida. Pogledala sam grad još jednom, prozori nisu reflektirali ništa osim mog obrisa, stabilnog, nesavjenog, konačno mog. Cijeli život čuvala sam mjesta za ljude koji se nikad nisu pojavili, ostavljajući prostor za isprike koje nikad nisu došle. Sada sam razumjela nešto jednostavnije. Granice nisu okrutnost. One su tiha vrata koja zatvaramo da naši životi mogu ponovno disati. Ugasila sam svjetla, puštajući sobu da padne u mirnu, zarađenu tamu. Ako ste ikad obnovili sebe u tišini koju je netko ostavio za sobom, recite mi odakle slušate. Neke priče počinju u trenutku kad prestanemo čekati.